Tada aktivan sudionik političkih procesa i hrvatsko-srpskih odnosa, Tomislav Žigmanov od konca listopada prepoznatljivo je lice cijeloj javnosti u Srbiji. Imenovanje za ministra za ljudske i manjinska prava i društveni dijalog priskrbilo mu je relevantnost, ali i odgovornost na posve usloženim relacijama Beograda i Zagreba. Drži da će njegov ulazak u vladu Srbije imati blagotvorni učinak. Sigurno da hoće, jer naša vidljivost u političkom polju, naša zastupljenost u strukturama vlasti na najvišoj razini, pozitivno je korak, pozitivno je znak gesta kada su u pitanju narušeni i opterećeni hrvatsko-srpskih odnosi. Vi znate da je u Subotičkoj deklaraciji, koja je potpisana 2016. ovdje u Subotici, prva točka bila se odnosila, to jest odnosi se na položaj Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Srbiji. Sigurno da naša sada jednakost u participiranju kada je u pitanju izvršna vlast na najvišoj razini je jednaka i u tom smislu mislim da se to može iščitati kao pozitivna gesta od strane Srbije i vjerojatno biti jedan relaksirajući moment koji može otvoriti prostor dijaloga da se i druga otvorena pitanja počnu rješavati. Žigmanov dodaje da je u vladu Srbije ušao kao politički predstavnik hrvatske manjine, no to po njegovim riječima neće ograničavati polje djelovanja. Ja sam predstavnik hrvatske zajednice u novoj vladi Srbije, ali nisam ministar za hrvatsku zajednicu. U tom smislu moram odgovorno pristupiti svakom od segmenata područja koje vodim. Naravno da ću se voditi načelima kojima sam se i do sada, profesionalnost, dogovornost, suradnja sa drugim segmentima političkog života, državnih institucija koje su također prisutne u ovim područjima moga djelovanja i naravno da ćemo raditi da se područje ljudskih prava, manjinskih prava, društvenog dijaloga u Srbiji nastavlja unapređivati. I Evropska unija, tijela Evropske unije bilježe određene pomake kad je u pitanju vladavina prava, u čijem dijelu su i ljudska prava, također se bilježe određeni pomaci kada je u pitanju rješavanja prava pripadnika nacionalnih zajednica. Mi ćemo pokušati dati jedan novi input za uspješnije, svestranije i, kako bih rekao, pozitivnije rješavanje izazova, problema s kojima smo se do sada suočavali. Tomislav Žigmanov za ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog imenovan je 26. listopada, kada je u Skupštini Srbije izglasana nova vlada Srbije.